Pečat slobode tradicionalna je manifestacija koja je sinoć održana u Cazinskoj mjesnoj zajednici Trčka Raštela. I ove godine prisutni su se prisjetili historijskog spajanja Armije Republike Bosne i Hercegovine i Vojske Republike Hrvatske 6. augusta 1995. godine. Veliki broj zvanica općinskog, kantonalnog i državnog nivoa zajedno sa borcima, porodicama poginulih boraca i ratnih vojnih invalida te ratnim komandantima, pored evociranja uspomena, skrenuli su pažnju na vrijednosti i značaj borbe u proteklom ratu kako bi buduće generacije imale ispravnu sliku i poštovale vrijednosti oslobodilačkog rata. Ovo je i dan općine Cazin. Centralna svečanost održana je ispred stare zgrade gimnazije koja je obnovljena te ovom prilikom i ozvaničen dovršetak projekta obnove. Historijski datum za stanovnike Unsko-Sanskog kantona svakako je 6. august 1995. godine, kada je došlo do deblokade opkoljenog teritorija nakon 1201 dan. Dan oslobođenja, zahvaljujući 5. korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine i nebrojnim bitkama, gdje je korpus izgubio 3 brigade boraca i 3 komandanta, izvojevao je slobodu. 6. august je bio i dan oslobođenja, po čemu je i općina Cazin dobila ovaj datum kao svoj dan, jer je u mjesnoj zajednici Tržačka Raštela na mostu rijeke Korane došlo do spajanja 5. korpusa i Vojske Republike Hrvatske. Od tog historijski značajnog datuma prošlo je 20 godina. Danas je dan općine Cazin i zasigurno da smo mi danas sretni, a naročito sa činjenicom da je u stvari na dan naše općine, da je tog 6. augusta, deblokirana naša regija i rekao bi događaj značajan ne samo za regiju, za općinu Cazin, nego za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska vojna operacija Oluja, oslobađajući svoj teren, imala je veliki značaj za deblokadu Unsko-Sanskog kantona. Ja sam rekao danas da sam vrlo ponosan što sam na ovom povijesnom mjestu. Za nas ovo je povijesno mjesto, jer je zapravo pruženom rukom dva generala koje su se susrela na bazi Splitske deklaracije potpisane od naša dva predsjednika, zapravo omogućeno, i tako piše u deklaraciji, da zajedničkim snagama pobjedimo zajedničkog agresora. I to se dogodilo. Cijeneći namjeru realizacije što je na kraju rata Republika Hrvatska uradila, konkretno je prikazano kao doprinos nakon kojeg je odbrambena faza Armije Republike Bosne i Hercegovine prešla u oslobodilačku, istakao je premijer kantona Izudin Saračević. Nije nama slobodu donio niko, mi smo tu slobodu krvavo zaslužili. Mi smo se nakon ovoga lokaliteta okrenuli prema drugim dijelovima Bosne i Hercegovine i bili smo spremni da izađemo i na istočnu granicu Bosne i Hercegovine. Činjenica je da je na ovom prostoru vođen rat. Ako znamo da je definicija rata produženje politike drugim sredstvima, onda koja je to politika, za koje interese, ciljeve vodila rat na ovim prostorima, ovaj naš narod ovdje branio svoj identitet, branio svoju povijest. 20 godina poslije deblokade Unsko-Sanskog kantona i prestanka rata, pripadnici boračkih populacija nerijetko su posljednji kada je u pitanju izmirivanje obaveza prema njima. Primjera radi, jednokratnu novčanu pomoć od vlade Unsko-Sanskog kantona čekali su godinu dana. Nije im se omogućavao ni besplatan priključak električne energije i vode. Ta dugovanja u februaru ove godine preuzeo je novi sastav vlade. Kažu, u buduće će se taj odnos mijenjati. Kao dokaz tome, dugovanja iz prethodne godine nakon 6 mjeseci rada bez kreditnih zaduženja su izmirena. Bilo je to između ostalog tema današnjeg sastanka predstavnika boračkih populacija sa premijerom kantona. Puno je danas bilo otvorenih i tek dirnutih tema koji tište ovu populaciju. Prije 6 mjeseci pred novim sazivom vlade Unsko-Sanskog kantona našli su se gorući problemi i više milijonska dugovanja. Jedni od zakinutih i uskraćenih korisnika bili su pripadnici boračke populacije. Mnogi njeni članovi živjeli su bez vode i struje jer novčanih sredstava za besplatan priključak prošla vlada nije imala. Nije se imala ni za jednokratne novčane pomoći, čiji su iznosi mizerni, kao ni za pomoć u liječenju. Koliko su isplate kasnile govori i podatak da su sredstva za dženaze od prošle godine isplaćene upravo danas, godinu i pol dana kasnije. To je jedan famozan moment da je prethodna vlada na tome šparala se, povećavala plaće. Ako se ušpara na dženazama pa se ne plati, pa onda šta ćemo sa ovim dugom? Dalje, platili smo jednokratne novčane naknade u iznosu cirka 50 i nešto hiljada maraka. Ako uzmemo u obzir da je gro tih naknada
u iznosu od 50 maraka. Pa zamislite koji je to jad bivša vlada ostavila i kako je masakr napravila nad tim pripadnicima, dijelom pripadnika boračkih populacija. Platili smo 60 i nešto hiljada konvertibilnih maraka za liječenje, troškove liječenja. Nažalost, neki od tih koji su se liječili su i preselili na Hiret, odnosno umre, nisu dočekali da to dobiju. Pa koja je to sramota, koji je to idiotizam prethodnika ove vlade i šta su oni to radili, povećavali sebi plaću, povećavali sebi prihode. Pored teške situacije u proteklom periodu i bez kreditnih sredstava uspjeli nekih 800.000 maraka u dosadašnjem periodu isplatiti po razno raznim osnovama tih starih obaveza ovim kategorijama, a danas smo evo svjedoci, malo smo već u tu tranšu uputili upravo rješavajući ove zaostale obaveze iz 14. ali bih naglasio i tekuće obaveze iz 15. godine. Boračke populacije za prvog čovjeka kantona iz Udina Saračevića svrstane su u red onih najvažnijih. To su osjetili i predstavnici boračkih udruženja. I mi smo zadovoljni prije svega sa komunikacijom koja je sada uspostavljena sa novom vladom i ministrima i nadam se da ćemo kroz ovakve sastanke i ovakav način komunikacija i mi sa terena i vlada na ovakav način riješiti i u buduće ove probleme. Mi smo zadovoljni sa radom ministra za boračka pitanja, a na čelu sa premijerom. To se tiče Zlatni Ljiljan, mi ćemo pratiti situaciju i pomoći svim boračkim populacijama. Preuzete dugovanja od februara ove godine u iznosu od 3,5 miliona konvertibilnih maraka uglavnom su isplaćena, ali uspjele su se servisirati i obaveze prema njima za ovu godinu. Naredne sedmice trebao bi se riješiti problem sa isplatom stipendija. Planiramo u narednom periodu i to riješiti. Čeka nas još puno posla donošenja određenih zakonskih i podzakonskih akata. Ova dugovanja su samo dokaz da se štedjelo tamo gdje do ušteda nije nikako ni smjelo doći. Ove godine praksa je promijenjena, istako je ovom prilikom premijer Saračević. Mi ćemo sa takvim ponašanjima obračunati, ne sa ljudima nego sa ponašanjem. Prvo smo smanjili sebi naknade. Sad idemo sa zakonom o plaćama gdje ćemo smanjivati naknade poslanika u Skupštini. Isplaćivanje dugovanja prema demobilisanim borcima, nedavno korisnicima socijalnih davanja, a za naredni period i stipendistima vlade USK, pokazuje da politika vlade Unsko-sanskog kantona nije odvojena od surove realnosti običnog čovjeka.